Lijep pozdrav! U današnjoj video lekciji ćemo se baviti jednom vrlo zanimljivom temom iz matematike, a to su prosti i složeni brojevi. Radit ćemo pomoću dva interaktivna apleta u GeoGebri. Znači, u svoju bilježnicu zapiši naslov prosti i složeni brojevi i u prvom zadatku ćemo se najprije prisjetiti onoga što smo ranije naučili o djeliteljima prirodnog broja. Pod A zadatak treba odrediti skup djelitelja brojeva 40, a zatim broja 70. I sad ovako, prije nego što kreneš sa radom, ovdje je odlično prisjetiti se pravila djeljivosti i to ćemo pravila djeljivosti ponoviti kod određivanja skupa djelitelja broja 40. Smo mi uopće definirali djelitelje prirodnog broja? Pa najlakše ih je zapamtiti kao parove brojeva koji pomnoženi daju taj broj. Dva djelitelja odmah znaš. Sjeti se, najmanji djelitelj svakog prirodnog broja, pa tako i broja 40 jest 1. Najveći djelitelj svakog prirodnog broja jest sam taj broj, pa je drugi djelitelj 40. I zaista, ako pomnožimo brojeve 1 i 40, umnožak će nam biti 40. Idemo sada primijeniti pravila djeljivosti. Broj 40 završava znamenkom 0. Sigurno znam da je onda djeljiv brojem 2, odnosno da je paran broj, zato što smo rekli da je prirodan broj djeljiv brojem 2 ako završava parnom znamenkom. Pitam se 2 puta koliko mi je 40, 2 puta 20. I evo ga, u taj čas smo pronašli još dva djelitelja. Međutim, kod kojih još pravila smo spomenuli da broj mora završiti znamenkom 0? Odlično, pa kod djeljivosti brojem 5. Rekli smo da je broj djeljiv brojem 5 ako završava znamenkom 0 ili 5. Tada znam da je 40 sigurno djeljiv brojem 5. Pitam se 5 puta koliko je 40, 5 puta 8. Evo, i pronašli smo još dva djelitelja broja 40. Odlično, sjetio si se sigurno i da pravilo djeljivosti s 10 kaže da je broj djeljiv s 10 ako završava znamenkom 0. Tada znam da je jedan od djelitelja broja 40 je broj 10. Pitam se 10 puta koliko je 40, 10 puta 4. Na taj način smo, koristeći pravila djeljivosti, vrlo brzo odredili skup djelitelja broja 40. Sada zaustavi video i samostalno odredi skup djelitelja broja 70, ne zaboravi na pravila djeljivosti. Dakle, dva djelitelja odmah znamo, to je najmanji djelitelj je broj 1, najveći djelitelj je sam taj broj, znači 70. Završava znamenkom 0, djeljiv je s 2. 2 puta koliko je 70, 35. Završava znamenkom 0, znači djeljiv je i brojem 5. 5 puta koliko je 70, 5 puta 14. Ovdje sam se sa strane pisano podijelila 70 brojem 5, da vidim koliki je količnik. Završava znamenkom 0, znači da je djeljiv i brojem 10. 10 puta koliko je 70, 10 puta 7. U B zadatku treba odrediti najmanji i najveći djelitelj broja 1318. Već smo rekli, najmanji djelitelj svakog prirodnog broja jest broj 1. Najveći djelitelj prirodnog broja jest sam taj broj. Pa je najveći djelitelj broja 1318 broj 1318. Dakle, prisjetimo se još jednom, promatramo li bilo koji prirodan broj, njegov najmanji djelitelj jest broj 1, a najveći djelitelj sam taj broj. E sad, krenut ćemo sada u jednu istraživačku aktivnost. Najprije ću objasniti i reći što trebaš napraviti. Dakle, otvorit ćeš interaktivni aplet Magično sito. To je online kalkulator djelitelja prirodnog broja. Znači, kako ga otvoriti? Jednostavno u svoju adresnu traku, evo samo da se malo pomaknem gore. Dakle, u adresnu traku svog web preglednika jednostavno upišeš onu poveznicu koju si vidio, a to je bit.ly kroz magično
minus sito. Znači bit.ly kroz magicno bez č minus sito. Klikneš i otvorit će ti se interaktivni applet u GeoGebri. Samo malo da se ja spustim. Dakle, to je kalkulator u kojem možeš upisati prirodan broj do 4001, znači, odnosno do 4000, uključujući 4000, i onda će ti, kao da će se kroz ovo sito prosijati svi dijelitelji toga broja, pa ćeš vidjeti skup dijelitelja odabranog broja. Što je tvoj zadatak? Ostavi kratko video lekciju i precrtaj ovu tablicu u svoju bilježnicu pod naslovom također istraži kao što je tu piše. Zatim ćeš redom u kalkulator, odnosno magično sito, trebaš upisati brojeve iz tablice ispod, znači najprije broj 2, zatim 7, 17, 40, 53, 60, 83, 92. Kad upišeš broj, klikneš tipku Enter i na zaslonu će ti se dakle ispisati svi dijelitelji upisanog broja. Upišite dijelitelje u tablicu i zatim odredi koliko dijelitelja ima taj broj. Evo, pokazat ćemo recimo za broj 2. Znači, otvorim magično sito, upišem broj 2 i magično sito će mi prosijati dijelitelje broja 2. Vidim da broj 2 ima dva dijelitelja, to su 1 i 2. Dakle, u tablicu ću upisati 1 i 2 i prebrojit ću da taj broj ima dva dijelitelja. Kad otkriješ, znači odrediš skup dijelitelja za sve brojeve koji su u tablici i prebrojiš koliko dijelitelja ima i u tome ti pomaže magično sito. Razmisli što primjećuješ vezano uz broj dijelitelja ovih prirodnih brojeva. Kad završiš ovaj zadatak, vrati se u video lekciju za provjeru rješenja. Prvo da vidimo koja je prednost korištenja magičnog sita i zašto sam isprogramirala tu aplikaciju. Zato što prvo što je broj veći, to je zapravo teže odrediti njegove dijelitelje, a drugo vrlo često broj, odnosno ne možemo zapravo kod određivanja dijelitelja zadanog broja primijeniti naučena pravila. Osim pravila djeljivosti s 2, 5, 10, 3, 9 koje smo mi do sada naučili, postoje još neka pravila djeljivosti, ali za većinu brojeva ne postoje određena pravila djeljivosti, nego bi ručno trebali dijeljenjem se uvjeriti je li zadani broj djeljiv sa tim odabranim brojem, što je jako naporno i dugotrajno, a računalo ako se dobro isprogramira, onda to radi puno brže. I upravo zato imamo magično sito. Sigurno si primijetio, odnosno primijetila da sam isprogramirala tako da se dijelitelji listaju, znači nižu, odnosno prikažu po veličini. Dakle, recimo konkretno kad promatramo broj 40, onda smo vidjeli da su to dijelitelji 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 i 40. Ali lako se uvjeriš da 1 puta 40 me daju 40, 2 puta 20, 4 puta 10 i 5 puta 8. Znači, radi preglednosti sam ispisala, odnosno programirala kalkulator tako da se dijelitelji ispisuju od najmanjeg prema najvećem. Kada mi samostalno određujemo dijelitelje, nama je to puno teže na taj način, zato smo mi pokazali da nam je puno lakše ako idemo u parovima. Nađemo parove brojeva koji pomnoženi daju zadani broj. Vratimo se našoj istraživačkoj aktivnosti. I što primjećuješ vezano s broj dijelitelja ovih brojeva u tablici? Pa sigurna sam da si primijetio, odnosno primijetila da neki prirodni brojevi imaju samo dva dijelitelja. U našoj tablici, evo ja ću ih označiti crvenom bojom, u našoj tablici to je broj 2, on ima dva dijelitelja, 1 i 2. Zatim su to dalje brojevi 7, broj 17, broj 53 i broj 83. Pa koja to dva dijelitelja ima svaki od tih brojeva? Tako je, broj 1 koji je najmanji dijelitelj svakog prirodnog broja i samoga sebe. Dakle, dijelitelji broja 2 su 1 i 2, dijelitelji broja 7 su 1 i 7, dijelitelji broja 17, 1 i 17,
djelitelji broja 53, 1, 53 i djelitelji broja 83, 1 i 83. Takve brojeve koji imaju točno dva djelitelja, broj 1 i samoga sebe, mi u matematici zovemo prosti ili prim brojevi. Ovdje prost nema značenje koje mi često koristimo u svakodnevnom životu, a mislimo na vulgaran. Prost znači zapravo jednostavan. Na engleskom je to plain, znači prost ili jednostavan, odnosno prim broj. Uoči, ostali brojevi imaju različit broj djelitelja. Recimo broj 40 ima 8 djelitelja, broj 60 ima 12 djelitelja, broj 92 ima 6 djelitelja. Međutim, ono što je lako uočljivo kod tih brojeva je da oni imaju više od 2 djelitelja. Znači mogu imati najmanje 3 djelitelja ili više. Takve brojevi koji imaju više od 2 djelitelja, znači to su brojevi koji su osim sa brojem 1 i sa samim sobom djeljivi sa barem još jednim brojem, mi u matematici zovemo složeni brojevi. Pogledaj recimo broj 40. Ona osim što je sa 1 i sa 40, djeljiv je sa 2, sa 4, 5, 8, 10, 20 i tako dalje. Idemo sada zapisati kako mi zovemo te brojeve koje smo uočili. Samo da se malo spustim. Dakle, zapisat ćemo prirodne brojeve koji imaju dva djelitelja, broj 1 i samoga sebe, mi nazivamo prosti ili prim brojevi. Prirodne brojeve koji imaju više od 2 djelitelja nazivamo složeni broj. Predlažem da sada otvoriš magično sito, zaustaviš kratko video lekciju i poigraš se sa istraživanjem broja djelitelja različitih brojeva. Recimo, ja ću sad upisati broj 2000 i idemo vidjeti koliko broj 2000 ima djelitelja. Naravno, što sam napisala napomeni iznad apleta, ako radi se o većem broju, tada treba malo pričekati za ispis skupa djelitelja. Gledaj, broj 2000 ima 20 djelitelja. Neki od njih bismo mogli lako pretpostaviti, obzirom da broj 2000 završava brojem 0, znamenkom 0, znači možemo zaključiti da je djeljiv sa 2, djeljiv je sa 5, djeljiv je sa 10, ali za ove ostale djelitelje, recimo 125, 250, možda bismo se 400 sjetili, ali ne vjerujem da smo išli ručno određivati skup djelitelja, baš se sjetili svih djelitelja tog broja. Recimo, pogledamo primjerice broj 1908. Sad, prije nego što kliknem tipku Enter, završava znamenkom 8 koja je parna znamenka, sigurno znam da je znači djeljiv i brojem 2. Djeljiv je naravno sa 1, djeljiv je sa samim sobom. Idemo sad primijeniti pravilo djeljivosti s 3 9. Idemo zbrojiti znamenke. 1 plus 9 je 10, plus 0 je 10 i plus 8 je 18. Kako je zbroj znamenki 18, 18 je djeljiv i sa 3 i sa 9, zaključujem da je ovaj broj djeljiv i sa 3 i sa 9. Ali idemo vidjeti koji još djelitelje ima. Malo ćemo pričekati da magično sito odredi. Evo ga, ima 18 djelitelja. Dobro smo pretpostavili, odnosno ne pretpostavili, nego znamo da je sigurno da djeljiv sa 3 i sa 9 zbog zbroja znamenki. Dobro smo odredili da je djeljiv sa 2, vidiš da je 1 puta 1908 je 1908, 2 puta 954, 3 puta 636 i tako dalje. Ali sigurno sam da smo išli ručno određivati da ne bismo se sjetili niti broja 318, niti broja 477, a dugotrajno bi bilo da mi sad provjeravamo za svaki broj do 1908 je li djelitelj broja 1908 i upravo tu vidimo prednost tehnologije. Vratimo se mi sada naše video lekcije, naše današnje teme i idemo sada vidjeti koliko smo razumjeli do sada kakvi su to prosti, odnosno kakvi su to složeni brojevi. Dakle, u drugom zadatku treba
najprije odrediti koji su sljedećih brojeva prosti, a koji složeni. Za pomoć koristi magično sito. Cilj ovog zadatka je da probaš sam na temelju onog što smo uočili, najprije odrediti koji bi bili prosti, a koji složeni, a eventualno ako negdje zapneš da koristiš magično sito. Pogledajmo sada i rješenje. Dakle, broj 2 smo uočili da je prost broj jer je djeljiv samo sa 1 i sa samim sobom. Broj 3 smo također do sada uočili da je prost broj jer je djeljiv sa 1 i samim sobom. Također broj 5 ima samo dva djelitelja, to su 1 i sam taj broj. Ono što mi je jako važno u objašnjenju, to je sljedeće. Pogledaj sada broj 125. Ne moraš odrediti sve djelitelje tog broja. Rekli smo da čim broj ima najmanje 3 djelitelja, on je sigurno složen broj. Kad promatraš broj 125, sigurno znaš da je djeljiv sa 1, jer je svaki prirodan broj djeljiv sa 1. Djeljiv je sa samim sobom, znači jedan od njegovih djelitelja je 125. Kako završava znamenkom 5, sigurno je djeljiv brojem 5. Dalje ne moram niti tražiti. Gotovo. Čim ima 3 djelitelja, to je više od 2 djelitelja, sigurno je složen broj. Radi znatiželje, idemo sada u magično sito upisati taj broj da vidimo sve njegove djelitelje. 125, upišemo magično sito i vidimo da ima 4 djelitelja. 1, 125, 5 i 25. Ali kad želimo utvrditi je li neki broj prost ili složen, ne moramo pronaći sve njegove djelitelje. Čim uočimo 3 djelitelja, naravno da broj može imati više, mi znamo da on više nije prost broj, da je složen jer ima više od 2 djelitelja. Također isto vrijedi za broj 150. Znam da je djeljiv sa 1, znam da je djeljiv sa 150. Obzirom da završava parnom znamenkom, odmah se sjetim da je djeljiv i sa 2, i sa 5, i sa 10. Dalje niti ne moram tražiti. Našla sam više od 2 djelitelja, znači on je sigurno složen broj. Idemo vidjeti koliko djelitelja ima broj 150. Dakle, broj 150 ima konkretno 12 djelitelja. Broj 307. Sad tu nisam niti ja sigurna, idem probati. Naravno možeš primijeniti pravilo djeljivosti s 3 da se vratimo ovdje za 150. S brojem znamenke 1 plus 5 je 6 plus 0 je 6, znači djeljiv je i sa 3. 125, 1 plus 2 je 3 plus 5 je 8, s brojem znamenaka nije djeljiv niti s 3 niti s 9, pa niti taj broj nije djeljiv. Niti s 3 niti s 9. 307. 3 plus 7 je 10. Zbroj znamenke nije djeljiv ni sa 3 ni sa 9. Pretpostavljam da znači je taj broj prost broj, ali idemo provjeriti u magično sito. 307, tako je. On je djeljiv samo sa 1 i sa 307, znači prost broj je. 400 koji stopa, hoću da odmah mi veliš odgovor. Odlično. 400 je složen broj. Ajde odmah reci 3 njegova djelitelja. Tako je. 1 400 i recimo 2. Naravno da su djelitelji još i 5 i 10 jer je zadnja znamenka 0. 3 i 9 nisu jer zbroj znamenke nije djeljiv sa niti sa 3 niti sa 9. Idemo samo vidjeti koliko ima djelitelja broj 400. Znači broj 400 ima 15 djelitelja. Idemo sada upisati u magično sito broj 1. Kratko zaustavi video, upiši u magično sito broj 1. Pokazat će ti se jedna tvrdnja i ti zapiši svoj zaključak. Znači obrazloži tu tvrdnju i onda zapiši što ti iz toga zaključiš pa se vrati u video da provjeriš. Znači kaže da broj 1 nije niti prost niti složen broj. Kako si ti obrazložio, odnosno obrazložila ovu tvrdnju? Sigurna sam da ste se odmah dosjetili. Znači, rekli smo da prosti brojevi imaju točno 2 djelitelja. To su 1 i sam taj broj. Složeni brojevi imaju više od 2 djelitelja, rekli smo najmanje 3 djelitelja. A što je sa brojem 1? Koliko djelitelja ima broj 1? Odlično, pa on ima samo jednog djelitelja. Znači, ne može biti prost jer nema 2 djelitelja,
a ne može biti niti složena, nema više od 2 djelitelja. Zato mi kažemo da broj 1 nije niti prost, niti složen broj. Idemo zaključak i zapisati u svoju bilježnicu. Dakle, broj 1 nije niti prost, niti složen broj, jer ima samo jednog djelitelja. A to je zapravo broj 1. Pogledajmo sljedeći zadatak. Kaže ovako, pomoću magičnog sita treba odrediti sve proste djelitelje broja 120. Zašto nam ovdje treba magično sito? Zato što bi zapravo trebali ispisati najprije skup svih djelitelja broja 120. Dosta je veliki broj. Pogledaj, završava nulom, znači da je djeljivi sa 2 i sa 5 i sa 10. Zbrojiš li znamenke, 1 plus 2 je 3, pa je djeljivi sa 3. Mogli bi pogriješiti ili ispustiti neke djelitelje u ispisivanju skupa djelitelja, zato će nam pomoći magično sito. Znači pomoću magičnog sita si odredi skup djelitelja tog broja, znači broja 120, a onda zapiši u bilježnicu samo proste djelitelje. 20 ima 16 djelitelja, među njima je broj 1, njega nećemo zapisati jer on nije niti prost niti složen, prosti su 2, 3 i 5. Svi ostali brojevi, svi ostali djelitelji broja 120 su složeni jer imaju više od 2 djelitelja. Dakle, prosti djelitelji broja 120 su 2, 3 i 5. Za ono što bi bilo važno zapamtiti jesu i naučiti na pamet proste brojeve manje od 20. Sada ćemo ih zajedno zapisati, naravno je ti u svoju bilježnicu. Idemo sad po redu. Znači, 1 nije ni prost ni složen, znači znamo da je to 2, on je djeljiv samo sa 1 i 2. Sljedeći, odlično, 3. Koji nam je sljedeći? 5. Zašto nije 4? 4 je osim sa 1 i 4 djeljivi sa 2. Znači ima više od 2 djelitelja. Što je sa brojem 6? Tako je, broj 6 je osim sa 1 i samim sobom, znači sa brojem 6, on je djeljiv i sa 2 i 3. Znači ima više od 2 djelitelja. Odlično, idući je broj 7. Sa brojem 8, tako je, osim sa 1 i 8, on je djeljiv i sa 2 i 4. Ali dovoljno je sjetiti se 3 djelitelja, recimo 1, 8 i 2. Gotovo, više ne može biti prost broj. 9 osim 1 i 9, njegov djelitelj je 3. 10, bravo, 1, 10, 2, gotovo, više ne može biti prost broj. Odlično, sljedeći je 11. Pa ćemo se tu sad zaustaviti. Uoči da je zapravo jedini prost broj koji je paran je broj 2. To znači da čim imam paran broj pred sobom, on je automatski osim sa 1 i samim sobom djeljiv i sa 2, znači ima sigurno najmanje 3 djelitelja i više ne može biti prost broj. Isto je i sa višekatnicima broja 3. Svaki višekatnik broja 3, osim što je djeljiv sa 1 i sa samim sobom, on je djeljiv i sa 3, može imati naravno i više djelitelja, ali znam najmanje 3 djelitelja, gotovo više nije prost broj. Upravo to ćemo kasnije pogledati u jednoj interakciji koja se zove Eratostenovo sito. Znači 12, 1, 12, 2, gotovo više ne može biti. Idući je 13, odlično, 14 je paran, pa osim sa 1 i 14, djeljiv je i sa 2, znači da je složen. 15 je osim sa 1 i 15, djeljiv je sa, tako je, sa 5, ili se sjetiš broj znamenki, tako je, pa je djeljiv i sa 3, znači složen je broj. 16, paran broj, osim sa 1 i 16, djeljiv je i sa 2. Ima i više djelitelja, naravno, ali čim nađem 3 djelitelja, taj broj više ne može biti prost broj, jer ima više od 2 djelitelja. 17, tako je. 18, osim sa 1 i 18, djeljiv je i sa 2. 9, 3, 6, tako je, ali dovoljno mi je naći 3 djelitelja i gotovo taj broj više ne može biti prost broj. I posljednji manje od 20 je 19. Sad je bilo jako dobro, će nam trebati kasnije u matematici da naučiš ove brojeve na pamet. Idemo sada na treći zadatak. Zaustavi video. Znači, zapiši ove zadatke u bilježnicu. Znači, ono što je cilj da bez magičnog sita zapravo odrediš je li broj prost ili složen, koristi pravila djeljivosti.
zapiši samo je li prost ili složen, razmisli kako bi objasnio svoj odgovor, kasnije ćeš provjeriti u videu jesi li dobro objasnio odgovor i zapiši svoje objašnjenje, a onda ćeš na kraju samostalno provjeriti rješenje u magičnom situ. Rješenja važno je da imaš zapisan odgovor, znači 1322 je složen broj. Zašto? Pa trebao bi odmah uočiti da ima više od dva djelitelja. Osim sa brojem 1 i 1322 završava parnom znamenkom sigurno djeljivi sa 2. Zašto sam stavila 3 točkice? Zato što sigurno ima više od 3 djelitelja, ali čim nađem da neki broj ima najmanje 3 djelitelja, gotovo on više ne može biti prost broj. 455, osim što je djeljiv sa 1 i 455, odmah prema pravilu djeljivosti vidim da je djeljiv sa 5, jer završava znamenkom 5. 657, osim sa brojem 1 i samim sobom, ja sam zbrojila znamenke, evo tu si možeš zapisati, znači 6, evo samo da promijenim bojicu, znači 6 i zapiši si to, plus 5 plus 7. 6 plus 5 je 11 i plus 7 jest 18. Znači osim, pošto je zbroj znamenki djeljiv sa 3, sigurno je taj broj djeljiv sa 3, a osim što je djeljiv sa 3, djeljiv je i sa 9, jer je zbroj znamenki djeljiv s 9. Ima još djelitelja, ali dovoljno nam je pronaći 3 djelitelja da znamo da broj nije prost. Sada kratko zaustavi video i upiši svaki od ovih brojeva u magično sito da se uvjeriš u točnost ovih tvrdnji i da vidiš zapravo koliko ukupno djelitelja ima svaki od tih brojeva. Idemo na 4. zadatak. To nam je posljednji zadatak u današnjoj video lekciji. Kasnije ćemo još pogledati jednu simulaciju. Dakle ovako, zanima nas koje od ponuđenih vrijednosti može imati slovo a, tako da izraz 9 minus a bude prost broj i treba obrazložiti odgovor. Evo, zajedno ćemo riješiti prvi primjer. Znači, imam izraz 9 minus a. U a primjeru me nudi da mi je vrijednost znači tog slova a da mi je 2. Pa se sad pitam, ako umjesto a u ovaj izraz uvrstim 2, koji ću broj dobiti? Znači, imat ću 9 minus i umjesto a uvrstim broj 2. 9 minus 2 jest 7. Znači, ako mi slovo a ima vrijednost 2, tada će mi ova razlika imati vrijednost 7. Kako je 7 prost broj, znači zaključujem da mi odgovara vrijednost 2 umjesto slova a. Sad kratko zaustavi video i naravno svoju bilježnicu riješi zadatak do kraja, pa se vrati za provjeru rješenja. U rješenja odaberemo li umjesto slova a vrijednost 3, uvrstimo ovu razliku, razlika će biti 9 minus 3 jednako 6, 6 je složeni broj, pa mi b ne odgovara. Uvrstim li umjesto a vrijednost 4, razlika će biti 9 minus 4 jednako 5, 5 je prost broj, znači ako mi je a 4, dobila sam kao razliku prost broj. Uvrstimo li umjesto a broj 5, 9 minus 5 je 4, 4 je složen broj, pa mi ta vrijednost ne odgovara. Ono što je zgodno da te potaknem, znači razmisli koji je najmanji prost broj. Tako je, najmanji prost broj, a ujedno i paran, je broj 2. A što misliš, postoji li najveći prost broj? Tako je, ne postoji. Najveći prost broj ne postoji, međutim, užasno je teško odrediti je li neki broj zaista prost, jer što je broj veći, onda mi moramo zaista se uvjeriti da on nije djeljiv sa svim prirodnim brojima do tog broja. Znači, što je prirodni broj veći, to je teže utvrditi i ustanoviti je li on prost ili složen broj. A zato sam ja u magičnom situ ograničila upis do 4000, jer prosječno računalo već oko 4000 ima problema, pa malo dulje traje da se ispiše skup djelitelja, kamoli da je broj veći. Zapravo, ako ti uzmeš recimo broj 700, da bi ti dokazao
on je naravno složen broj. Uzmimo recimo broj 701. Za 700 znamo da je složen broj završava znamenkom 0, pa u najmanju ruku osim broja 1 i 700 djeljivi je sa 2. Znači više ne može biti prost broj. Ali da bi ti recimo za broj 701 zaista dokazao da on jest prost broj, onda bi morao dokazati da on nije djeljiv niti sa 2, niti s 3, niti s 4, niti s 5, niti s 6 i tako redom sve do broja 701. I to je dugotrajan proces i to nam jako dobro dođu računala. U traženju, znači kao da je stalno natjecanje, postoji diljem svijeta u određivanju što većeg prostog broja. Mnogi matematičari koriste i po nekoliko jakih računala da im pomognu, znači u određivanju provjeri je li neki broj prost ili nije. Ono što sam našla podatak da je najveći do danas pronađeni prost broj, konkretno pronađen je 2018. godine, ima, vjerovali ili ne, više od 23 milijuna znamenki. Konkretno, kada bismo ga zapisali, taj broj bi bio nekoliko puta dulji od svih riječi romana Ljudi dobre volje, koji se inače smatra najduljim poznatim romanom, pazi, izdan je u 27 knjiga na 8000 stranica. Evo, to je poticaj, pa ćeš možda upravo ti biti matematičar koji će otkriti sljedeći do sada poznati najveći prost broj. Na kraju, za samu kraju ćemo pogledati jednu simulaciju. Znači, Eratosten je matematičar, živio je u staroj Grčkoj, antičkoj Grčkoj i uskoro ćete o njoj učiti više iz povijesti ili ste možda već počeli. On se upravo bavio prostim brojevima, ustanovio je i on da ih je beskonačno mnogo i on je zapravo odredio sve proste brojeve manje od 100. Sada ćemo pokazati na koji način je on to napravio. Evo tu isto jedna moja simulacija u GeoGebri. Znači pogledaj kojim mudrim principom je išao. Dakle, broj 1 ćemo prekrižiti jer on nije niti prost niti složen. I sad pogledaj. Ako ja odaberem prvi sljedeći prost broj u ovoj tablici, brojeva od 1 do 100, to je broj 2. E sad, broj 2 jest prost broj, a svaki višekratnik broja 2, to sam na jednom dijelu videa i objasnila, svaki višekratnik broja 2, osim što je djeljiv sa 1 i sa samim sobom, automatski je djeljiv i sa 2, jer je višekratnik broja 2. I automatski te brojeve možemo kao prosijati kroz sito, odnosno ja sam ovdje složila simulaciju da obojim te brojeve, znači nisu sivi. Dakle, svi brojevi 4, 6, 8, 10, 12 i tako dalje, višekratnici broja 2, znači do broja 100, imaju barem 3 djelitelja, znači 1, samoga sebe i sigurno je broj 2, jer su višekratnici broja 2, automatski ne mogu biti prosti brojevi. Zatim ćemo označiti sljedeći prost broj u ovoj tablici, to je broj 3. Idemo istim promišljanjem. U ovoj tablici svaki višekratnik broja 3, osim što je djeljiv sa 1 i brojem samim sobom, također je djeljiv sa 3, jer je višekratnik broja 3. I onda je kao da ih prosijemo kroz to sito, odnosno ovdje sam ih ja onda obojila plavom bojom. Naravno, neki od njih su i višekratnici broja 2, pa su promijenili boju ovdje odabranu plavu. 4 naravno nećemo označiti jer je on složen broj. Idući jer je djeljiv sa 2, 1 je 4. Idući prost broj, evo uzet ću ovu roza boju, idući prost broj jest 5. Dakle, po istom principu, svi višekratnici broja 5, osim što su djeljivi sa 1 i sa samim sobom, djeljivi su i sa 5. Znači, njih smo obojili i ti brojevi ne mogu biti prosti brojevi jer imaju barem ta 3 djelitelja. 6 je znači i sa 2 i sa 3, on ne može biti prost broj. Evo, uzet ću zelenu bojicu, idući prost broj je 7. Na isti način ćemo znači obojati ili kao maknuti, prosijati, maknuti sve višekratnike broja 7, zato što su oni zapravo, osim sa 1 i samim sobom, djeljivi sa 7. I sad su nam svi koji su nam brojevi preostali su zapravo prosti brojevi manji od 100. Dakle, to su brojevi 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29,
31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89 i 97. Znači, to su nam prosti brojevi manji od 100. Vrlo je mudar bio matematičar Eratostan u određivanju prostih broja manjih od 100. Ja sam te, znači, višekratnike bojala, a on je kao da ih propušta, zato se taj postupak zove sito, kao da te brojeve makne sa tablice, propustiš kroz sito i onda ti ostanu samo prosti brojevi. Na samom kraju, lijep pozdrav!